Prekid veze je jedna od najtežih stvari koje mi kao inteligentna ljudska bića možemo doživjeti. Kada izgubimo osobu za koju smo mislili da će biti sa nama zauvijek, teško nam je i zamisliti da ćemo više ikada osjetiti ljubav. Važno je shvatiti da samo zato što možda nikada nećemo vratiti osjećaje koje smo nekada imali, to ne znači da nam se neće nikada vratiti sposobnost voljenja. Vaš život nikada neće biti isti nakon prekida odnosa, ali to ne znači da će biti još gori. Ljubav se vrati kada ste spremni krenuti naprijed. Kada izgubite osobu koju volite, najteže je nastaviti sa životom. Osjećat ćete se kao da ste izgubili tlo pod nogama i teško će vam biti ponovo stati na noge. No nećete ništa postići ako budete samo sjedili i pitali se šta bi bilo kad bi bilo. Bez obzira koliko vam teško može biti, morate ustati, otresti prašinu sa sebe i krenuti naprijed sa svojim životom. Samo zato što je odnos završio, to ne znači da je bio potpuni neuspjeh. Uvijek postoje lekcije koje trebate naučiti iz prošlih iskustava. Bez obzira koliko traumatično to može biti, ako ne naučimo ništa iz tog ljubavnog neuspjeha, istu grešku ćemo učiniti i kasnije u životu. Ljubav će se vratiti kada promijenite svoja očekivanja. Siguran sam da već znate ovo, ali ni jedan odnos koji ćete imati u budućnosti neće biti kao onaj iz kojeg ste otišli. Čak i ako vam se dogodi da se pomirite sa istom osobom, stvari će se promijeniti i odnos će biti drugačiji. To nije nužno loša stvar. Razmislite o tome što ste očekivali od prošlog odnosa i šta je vaš partner očekivao. Možda su vaša međusobna očekivanja dovela do prekida te veze. Možda jedan od vas očekuje previše, a drugi se premalo trudi. Možda ste očekivali da će sve uvijek biti kako treba. Nažalost, to nije bio slučaj. Ipak, učite iz svojih prošlih iskustava s ljubavlju. Možda vaš bivši partner vam nije davao ljubav koju ste očekivali. Možda sljedeća osoba hoće. Možda nikada nećete iskusiti iste osjećaje koje ste imali u ovom posljednjem odnosu. Možda u budućnosti i hoćete. Samo nemojte ništa očekivati, jer ćete potrošiti svoje vrijeme na uspoređivanje mogućeg budućeg odnosa i onog prošlog. Na taj način zasigurno nećete više osjetiti ljubav. Ljubav će se vratiti kada ponovno vratite svoju strast za životom. Sjajno je biti zaljubljen, ali to je doslovno samo jedno od milion iskustava koje eventualno možete imati u životu. Ako vam je nedavno slomljeno srce, možda vam je teško vidjeti sve lijepe stvari koje vas očekuju. Ali vjerujte mi, one su ispred vas. Umjesto da trošite svoje vrijeme na razmišljanje o prošlim uspomenama, stvarajte nove uspomene. Učinite nešto što ćete uvijek željeti učiniti. Pustite, isprobajte novi recept. Otiđite u muzej, šta god da vam padne na pamet, nemojte samo sjediti i razmišljati kako bi voljeli to učiniti sa osobom koju ste voljeli. Samo učinite to. Kao što sam rekao, nikada nećete upoznati nekoga identičnog svojoj bivšoj ljubavi, ali to je u redu. Ne bi ni bilo dobro da je drugačije, ali kada vratite svoju strast za ostalim dijelovima života, upoznat ćete i druge ljude koji dijele iste interese. Radite stvari koje volite i susrećete ljude koji vam mogu postati novi prijatelji, a također možete susresti nekoga ko će u potpunosti promijeniti vaš život. Ljubav će se vratiti kada vam više ne bude potrebna za preživljavanje. Kada ste s nekim bili u vezi duže vrijeme, lako zaboravite kakav je život bio prije nego što ste upoznali tu osobu.
jedna od najvažnijih stvari nakon prekida s partnerom mogao bi biti povratak svog identiteta kao pojedinca. Ali ako želite krenuti naprijed, to morate učiniti. Ne samo da morate vratiti svoju strast za životom nakon prekida, također je potrebno usredotočiti se na jednostavan život. Puno ljudi, nakon prekida, pokušava dobiti ljubav od svakoga koje može pružiti, jer se boje da neće moći biti sami. Ne činite to. Ne samo da nije fair prema drugoj osobi, to nije pošteno ni prema sebi. Vjerujte da možete živjeti kao pojedinac. Ako se možete dokazati na neki način, učinite to, vratite svoju individualnost prije nego što uđete u novu vezu. Ako tražite ljubav, počnite od sebe. Tekst preuzet s portala atma.hr, obrada 3. dimenzija.com.